Budimo konkretni. Svaki put kad imam neki koncept u glavi, mogu ga primijeniti na mnoge ljude. Ne govorimo o određenim, konkretnim imenima, kao što su Mary ili John, koji su stvarni. Svaki koncept može se odnositi na više osoba, na bezbroj osoba. Koncepti su univerzalni. Na primjer, riječ list može se koristiti za svaki list na grani ili nekom drvetu. Ista riječ odnosi se na sve lišće tog drveta. Što više, ista riječ odnosi se na sve lišće svakog drveta na svijetu. Veliko, malo, meko, suho, žuto, zeleno, na list banane. Ako vam kažem da sam jutros vidio list, vi zapravo nemate pojma što sam ja vidio. Možda sam vidio i list papira. Pokušajmo to razjasniti. Vi imate svoju sliku o tome što nisam vidio. Nisam vidio životinju, nisam vidio psa, ni čovjeka, ni cipelu. Dakle, imate samo mutnu sliku onog što sam mogao vidjeti, ali ne i preciznu stvarnu sliku. Ljudsko biće ne odnosi se na primitivnog čovjeka, na civiliziranog čovjeka, na odraslog čovjeka, na dijete, na ženu ili muškarca, na određenu dob, na određenu kulturu, nego na koncept. No, ljudsko biće je stvarno. Iako nikada nećete naići na univerzalno ljudsko biće koje odgovara vašem konceptu, vašoj slici ljudskog bića. Dakle, vaš koncept ukazuje na neke osobine, ali nikada nije potpuno točan. Nedostaje mu jedinstvenost, osobnost konkretnog čovjeka. Koncepti su univerzalni, ljudi su jedinstveni. Kada vam predstavljam neki koncept, svakako vam dajem nešto, a opet tako malo. Koncept je tako vrijedan i koristan za znanost. Na primjer, ako bih rekao da su svi u ovoj prostoriji životinje, to bi sa znanstvenog gledišta bilo potpuno ispravno. Ali mi se ipak razlikujemo od životinja. Kažem li da je Mary Jane životinja? I to je točno. No kako sam ispustio njene bitne karakteristike, tvrdnja da je životinja postaje kriva jer ne daje pravu sliku o njoj. Kada neku osobu nazovemo ženom, to je točno. Ali u toj istoj osobi vjerovatno je još puno osobina koje se ne uklapaju u koncept žene. Ona je uvijek ta određena, konkretna, jedinstvena žena koju možete doživjeti, ali ne i omeđiti određenim konceptom. Ona je konkretna osoba koju moram upoznati. Koju sam moram upoznati. Čije vrijednosti moram uočiti. Koju moram intuitivno osjetiti. Osobu možete intuitivno spoznati, ali ne možete je konceptualizirati. Osoba prelazi granice našeg uma. Mnogi su od vas vjerovatno ponosni jer se nazivaju Amerikancima, kao što bi mnogi Indijci bili ponosni kaj su Indijci, ali što znači biti Amerikanac ili biti Indijac? To je konvencija. To nije dio naše prirode. To je dogovor. Etiketa. Sve što imate je etiketa. Iza nje ne vidite osobu. Svaki koncept propušta ili ispušta nešto stvarno bitno, nešto dragocjeno što nalazimo samo u stvarnosti, što je konkretna osobnost. Veliki Krishnamurti tako je lijepo rekao: čim dijete nauči ime ptice, ono više nikad neće vidjeti samu pticu. To je točno. Prvi put kada dijete ugleda to pernato živo biće u pokretu i vi mu kažete vrabac, sutra kada ugleda neko drugo pernato živo biće u pokretu slično ovom prvom, dijete će povikat: ah, vrabac, već sam vidio vrapca, već mi je dosta vrabaca. Ako stvari ne gledate kroz svoje koncepte, shvaćanja, nikad vam neće biti dosadno. Svaka stvar, svako biće je jedinstveno. Nijedan vrabac nije nimalo nalik nekom drugom vrapcu, unatoč očitim sličnostima. Od velike je pomoći uočavati sličnosti kako bismo mogli sažimati, kako bismo mogli stvarati koncepte.
To je velika pomoć kada je u pitanju komunikacija, obrazovanje, znanost. Ali istovremeno može odvesti na krivi put i biti velika prepreka u prepoznavanju i upoznavanju određene osobe. Ako se sve vaše iskustvo sastoji od različitih koncepata, vi ne doživljavate stvarnost jer stvarnost je konkretna. Koncept je samo pomoć. On bi vas trebao voditi do stvarnosti. Ali kada stignete do stvarnosti, onda trebate spoznavati intuitivno i doživljavati svaku osobu izravno i zasebno. Koncept je vrijedan i zbog toga što je stalna kategorija, dok se stvarnost stalno mijenja. Tako stalno koristimo isto ime za Niagarine slapove, iako se voda stalno mijenja i protječe. Imamo i riječ rijeka, a voda stalno teče. Koristimo istu riječ za naše tijelo, a stalnice se mijenjaju. Pretpostavimo, na primjer, da vani puše jak vjetar, a kako želim svojim prijateljima, kad se vratim dočarat kako izgleda jedan pravi američki orkan, odlučim uhvatiti dio tog strašnog vjetra i ponijeti ga sa sobom u kutiji šibica. Dakle, vratim se kući i sav važan pokazujem svojim prijateljima. Gledajte ovo. Naravno, jednom kada ga uhvatite, to više nije onaj isti vjetar. Ili, kada bih zgrabio kantu vode iz rijeke, kako bih vam dočarao rijeku, u trenutku kad zahvatim vodu, ona prestaje teći. Tako i sa stvarima, sa ljudima. Onog trenutka kada ih pokušate ugraditi u neki koncept, oni prestaju živjeti, prestaju teći, postaju statični i umiru. Smrznuti val nije val. Val u svojoj biti predstavlja pokret, akciju. Kada ga zamrznete, on prestaje biti val. Koncepti su uvijek zamrznuti dok stvarnost teče. Konačno, ako ćemo vjerovati misticima, a nije tako teško prihvatiti, pa čak ni vjerovati, iako ne odjednom, stvarnost je cjelina, ali riječi i koncepti kidaju stvarnost na dijelove. Zato je tako teško prevoditi s jednog jezika na drugi, jer svaki jezik kida stvarnost drukčije, na svoj način. Engleska riječ home, kuća, dom, nemoguće je prevesti na francuski ili španjolski. Kasa nije baš isto što i home. Home nosi asocijacije koje su svojstvene engleskom. Svaki jezik ima neprevodive riječi i izraze jer različito dijelimo, režemo i razlažemo stvarnost, ponešto dodajemo ili oduzimamo od izvornog značenja. Upotreba se mijenja. Stvarnost je cjelina koja režemo kako bismo stvarali koncepte i pritom koristimo riječi kako bismo označili različite dijelove. Ako nikad u životu niste vidjeli životinju, a onda jednog dana naiđete na rep i netko vam kaže to je rep, hoćete li stvarno znati o čemu priča i što je to životinja? Ideje su te kojima cjelinu, viziju, intuiciju ili iskustvo stvarnosti razlažemo na sastavne dijelove. To je ono o čemu mistici neprekidno govore. Riječi ti ne mogu dati stvarnost. One samo daju naznaku, smjernice. Možete ih koristiti kao putokaze, da dođete do stvarnosti. No, čim dođete do stvarnosti, koncepti vam više ne pomažu, postaju beskorisni. Hinduistički svećenik jednom je prilikom raspravljao sa filozofom koji je tvrdio da je posljednja prepreka do Boga sama riječ Bog, sam koncept Boga. Svećenik je bio šokiran tom tezom, na što mu je filozof rekao: magarac kojeg jašeš i na čijim leđima putuješ da bi stigao do kuće nije sredstvo kojim ćeš ući u kuću. Koncept koristiš da dođeš pred cilj, onda ga ostaviš i prođeš kroz cilj. Ne trebate čak biti ni mislik da biste razumjeli kako stvarnost ne možete obuhvatiti riječima i konceptima. Vi znate da u stvarnosti morate znati izvan i iza znanja. To vam govore svi veliki pjesnici, slikari, mistici,
svi veliki filozofi, oni još od davnina ukazuju na to da treba proći iza znanja. Pretpostavimo da se jednog dana probudim i tako budem budan promatram stablo. Do tada, kada god bih ugledao stablo, rekao bi to je stablo. Ali danas kad ga promatram, ja ne vidim stablo. Barem ne vidim ono što sam navikao gledat. Vidim nešto novo, drukčije, kao kroz pogled djeteta. Kao da sam uzeo meskalin. Nemam riječi kojima bi opisao to što vidim. Vidim nešto jedinstveno, cjelovito, tijek, a ne razlomljene dijelove. Potpuno sam zatečen. Baš ko da sam uzeo trip. Pitate me što vidim, ali što vam mogu reći kada nemam riječi kojima bi to opisao? Ne postoje riječi za stvarnost, jer u trenutku kad pokušam stvarnost staviti u riječi, vraćam se konceptima. Dakle, ne možemo li izraziti i opisati stvarnost koju vidimo, kako ćemo onda moći izraziti ono što ne vidimo očima i ne čujemo ušima? Kako pronaći riječ za postojanje Boga? Jeste li blizu shvaćanju onoga što su sveti Toma Akvinski, Augustin i ostali stalno ponavljali i onoga na što crkveni učitelji stalno podsjećaju? Ako je Bog misterij, nespoznatljiv ljudskom umu. Veliki Karl Rahner u jednom od svojih pisama piše mladom Njemcu, ovisniku koji mu se obratio za pomoć. Ovisnik mu je napisao: vi teolozi govorite o Bogu, ali kakve veze taj Bog ima sa mojim životom? Kako me taj Bog može osloboditi ovisnosti o drogama? Rahner mu je odgovorio: najiskrenije vam moram priznati da je za mene Bog oduvijek bio i jest potpuni misterij. Ja ne razumijem što Bog jest. Nitko to ne zna. Mi na razne načine pokušavamo misterij pretočiti u riječi, ali ne postoji riječ ni rečenica koja bi objasnila Boga. Isto tako, drugom prilikom, dok se obraćao skupini teologa u Londonu, Rahner je rekao: zadatak je teologa objasniti sve kroz Boga, te objasniti Boga kao neobjašnjiv misterij. Ne znam, ne mogu reći. Riječi su samo smjernice, ne i objašnjenja. Nažalost, ljudi upadaju u idolopoklonstvo jer misle kako, kada je riječ o Bogu, onda riječ Bog uistinu označava Boga. Zar to nije suludo? Čak kada govorimo o ljudskim bićima ili drveću, lišću, životinjama, riječ ne označava njihovu bit. Kako onda riječ može označiti Boga? Jedan čuveni poznavalac svetih spisa pohađao je moj seminar u San Francisku i nakon seminara rekao mi je: o Bože, nakon što sam slušao o čem govorite, shvatio sam da sam cijelog svog života bio pravi idolopoklonik. Moj idol nije napravljen od drva ili metala. To je mentalni idol, mentalni. To je najopasniji idolopoklonici. To su najopasniji idolopoklonici. Oni koriste vrlo istančanu stvar, svoj kojim stvaraju vlastitog Boga. Moj Bog je jači od tvog. Ono čemu vas pokušavam dovesti je svjesnost o stvarnosti koja vas okružuje. Svjesnost znači gledati, promatrati sve što se događa unutar vas i oko vas. Događa je prilično precizan izraz jer drveće, trava, cvijeće, životinje, kamenje, cjelokupna stvarnost se stalno mijenja. Treba je promatrati. Vrlo je bitno ne promatrati samo sebe, već cjelokupnu stvarnost. Jeste li vi zatočenici svojih vlastitih pojmova? Želite li van iz svog zatvora? Onda gledajte, promatrajte, provodite sate promatrajući. Pitate se, što da gledam? Bilo što. Sve.
izraze, lica, oblik drveća, pticu u letu, hrpu kamenja. Gledajte travu kako raste. Stupite u dodir sa svime. Promotrite pozorno i možda uspijete prekinuti krute matrice koje ste godinama razvijali, a iz kojih izlaze misli i riječi, ograničenja koja smo sami sebi nametnuli. Nadajmo se da ćemo vidjeti. Ali što vidjeti? Ono što smo odlučili nazvati stvarnošću. Ono što je izvan i iza riječi i pojmova. To je duhovna vježba. Povezana je s duhovnošću, a izvodi se izvan rešetaka, iz zatvora vlastitih riječi i poimanja. Bilo bi tužno proživjeti cijeli život, a ne vidjeti ga očima djeteta. To ne znači da se u potpunosti morate odreći svojih poimanja života. Ona su ipak dragocjena. Iako smo započeli život bez njih, različiti koncepti koje smo tijekom života usvojili imaju pozitivnu ulogu. Zahvaljujući njima razvijamo inteligenciju. Pozvani smo ne da budemo djeca, već da budemo poput djece. Nužno je izaći iz stanja nevinosti, biti izbačen iz raja, nužno je razviti koncept ja kao shvaćanje sebe. No, onda se moramo vratiti u raj i biti ponovo rođeni. Moramo odbaciti svoju staru prirodu, uvjetovano ja, i vratiti se djetinjem stanju, što ne znači biti dijete. Kada krećemo iz početka, stvarnost promatramo sa čuđenjem, ali to nije inteligentno čuđenje, kako to čine mislici. To je bezlično čuđenje djeteta. Onda čuđenje polako umire, kako učimo riječi, usvajamo jezik i stvaramo koncepte. Čuđenje prerasta u dosadu. Nadajmo se da ćemo se u konačnici ponovo vratiti čuđenju.